Na 8. redovnoj sjednici Skupštine turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije najviše se razgovaralo o aktualnostima turističkog tržišta. Predsjednik Županijske turističke zajednice Vladimir Bakić smatra kako će se ukidanjem COVID mjera u gotovo svim dijelovima Ujedinjenog Kraljevstva vratiti turisti iz tog za nas najvažnijeg tržišta. No izbijanjem rata u Ukrajini neka će druga tržišta na oporavak ipak morati pričekati. Početak oporavka post-COVID situacije sa dalekih tržišta je sa ovim ratnim sukobom zaustavljen i odgođen, nažalost, tako da iz azijskih zemalja, iz Australije, Novog Zelanda teško možemo očekivati neki intenzivniji promet u ovoj godini, što je za nas uvijek bilo prilično važno, važan segment turizma, pogotovo u području Dubrovnika i okolice. Bakić se optimistično nada nastavku prošlogodišnjeg trenda i oporavku sjevernoameričkog tržišta, a sličnog je razmišljanja i direktor Zračne luke Dubrovnik, Frano Lujetić. Potvrđen je let iz Sjedinjenih američkih država, iz New Yorka, United Airlinesa, 4 puta tjedno koncem svibnja započinje. Prema tome, što se toga tiče, možemo biti umjereni optimisti. Ako se vodimo 2019. godinom kao odrednicom uspješne turističke sezone, kakva je projekcija za ovu? Vjerujemo da ipak će kroz već naviknuti last minute booking se postići solidan rezultat na našem području i da u ovom trenutku još uvijek može biti održiv cilj ostvarenja od oko 80% prometa iz 2019. Prošlogodišnji promet od 60% u odnosu na 2019. godinu kvalitetan je rezultat, kazao je župan Nikola Dobroslavić, pa pohvalio vladine mjere koje su sačuvale radna mjesta. Smatram da najveća kvaliteta, da kako u turizmu, su ljudi i bez održanja tih kolektiva, da tako kažem, tih ljudi u firmama, na određenim mjestima, ne može se planirati dugoročno uspješan turistički rad i razvoj. Turistička predsezona koja će testirati neka od današnjih predviđanja samo što nije počela. Diplomacija i napredak u rusko-ukrajinskim pregovorima te snažna injekcija last minute rezervacija mogla bi nas još više približiti rezultatima iz rekordne 2019. godine.